U Zagrebu je u hotelu The Regent Esplanade 25. i 26. studenog održan 6. međunarodni festival vina i kulinarstva. Ove godine festivalu je nazočilo više od 250 izlagača. Uz domaće vinare i vodeće proizvođače hrane, bilo je mnogo inozemnih vinara, a posebno bi naglasili dva šatoa iz Bordeauxa. Festival je opravdao naša velika očekivanja i možemo reći da spada u sam vrh vinskih događanja u regiji. Osim što su posjetitelji mogli kušati velik broj različitih vina i delicija, treba svakako spomenuti brojne kvalitetno odrađene stručne radionice i vođene degustacije. Veliki napredak ove godine uočili smo u ponudi gastronomskog dijela u šatoru na terasi Oleander. S obzirom na broj posjetitelja, čini se da ni karta od 100 kuna nije bila prevelik problem, što dokazuje da u Hrvatskoj sve više raste vinska kultura i da ljudi prepoznaju vrijednost vinske scene, pa im nije žao u ovim teškim vremenima odvojiti nešto novca za takav događaj. Nadamo se da se organizatori neće odlučiti za promjenu lokacije u narednim godinama, u kojima će svakako imati problema s mjestom, već se nadamo da će radije podizati rang kvalitete izlagača, jer odabir hotela The Regent Esplanade kao mjesta održavanja jedna je od najboljih odluka gospodina Drohuljića kao organizatora festivala.